To je bila najbolje čuvana tajna naše redakcije. Ne samo to, nego mi se čini, rekla bi možda malo pretenciozno, ali evo reći ću, najbolje čuvana tajna hrvatskog novinarstva. Više od 40 godina nije se znalo tko je Lastan. Događalo se da ni Lastanova najuža obitelj ne zna da im je tata ili muž da je Lastan. Dobro čuvana riječ, naš dogovor, vrijedio je i godinama se održavao neki nepisani redakcijski kodeks. Sjećam se da je uvijek bio mir za vrijeme malog i velikog odmora, onog dana kad bi došla modra lasta. I što se najprije čitalo? Bez iznimke čitala se najprije Lastanova rubrika. Djeca su zvala tu rubriku još Dragi Lastane.